Imali smo prigodu na jednom improviziranom poligonu isprobati mnoge sustave koje Mercedes danas nudi u najnovijim modelima. To su sve sustavi, znači, sigurnosni koji pomažu, znači, vozačima prilikom vožnje u nekakvim, ajde možemo reći, težim situacijama, da pomogne obavijesti vozača u nekim slučajevima, čak i da autonomno vozilo samo zakoči, odnosno da zaustavi ako vozač ne uspije reagirati. Kod pokušaja proklizavanja vozila, jednostavno vozilo se samo ravna, znači ona će jednostavno držati vozilo u pravcu, znači, vožnje, da se ne dogodi slučajno ako naglo zakočite ispred predmeta ili vozila koje je ispred vas, kad zakrenete volan, da ne bi vozilo produžilo ravno, ono će skrenuti, znači, u smjeru kojem ste htjeli, jer naravno uz pomoć ABS-a, još uvijek je na vozilu na svim, će lagano, znači, otpustiti i stisnuti čeljusti i prilikom nagibanja odredit će, znači, koju stranu će jače zakočiti, koju slabije, da može, znači, vozilo se zaobići prepreku ili već što se nalazi i naravno zaustaviti. Sustav prati, ima dvije kamere koje, znači, trodimenzionalno gledaju ispred i prepoznaju, znači, lik osobe. Znači, na taj način vozilo zna da se radi o osobi. Ako vozač u slučaju tom trenutku zbog nekog razloga nije pažljiv prema na cesti, vozilo može samo, znači, zaustaviti autonomno do 50 km na sat. U slučaju da se vozač odluči, znači, za parkirat do 35 km na sat, vozilo će samo izračunati da li se može na to mjesto parkirati. U tom trenutku vozilo, znači, samo se uparkirava unazad, znači samo kreće volan, samo daje gas, samo koči, stane. U slučaju nekakve korekcije zbog nečega, on će vam reći, molim vas, korigira, stavite, znači, u drive. Na taj način se, znači, onda vozilo samo ispravi i uparkira.